Bože, u pomoći peteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Građani neba pjevaju ti hvale, biskupe slavni, zlato usti sveće, pohvalu našu s njihovom sad primi, Ivane slavni. Pastirska ljubav silnu riječ ti dala, gromovnim glasom korio si mane, melemom blagim viđao si rane vjernome puku. Kristovu stadu uzorom si bio, svetim životom, srcem dobrotvornim, slavnoga Pavla slijedio si smjelo, dajuć se svima. Srnja vladara skršila te nije, prezreo ti si ponude i časti, mučenik željom ti si služit htio jedinom Kristu. Molita tvoja na pomoć nam budi, korakom hitrim daj nam hrlit k Bogu, slatke da pjesme sretnih nebesnika pjevamo s tobom. Amen. Razveseli dušu sluge svoga, Gospodine, k tebi dušu uzdižem. Prigni uho svoje, Gospodine, i usliši me, jer sam bjedan i ubog. Čuvaj dušu moju, jer sam pobožnik tvoj. Spasi slugu svoga koji se uzda u te. Ti si moj Bog, Gospodine, smiluj mi se, jer povazdan vapijem k tebi. Razveseli dušu sluge svoga, jer k tebi, Gospodine, dušu uzdižem. Jer ti si, Gospodine, dobar i rado praštaš, pun si ljubavi prema svima koji te zazivaju. Slušaj, Gospodine, molitvu moju i pazi na glas vapaja mog. U dan tjeskobe vapijem k tebi, jer ćeš me uslišati. Nema ti ravna među bozima, Gospodine, nema djela kakvo je tvoje. Svi narodi što ih stvori doći će i klanjat se tebi, Gospodine, i slavit će ime tvoje. Jer ti si velik i činis čudesa, ti si jedini Bog. Uči me, Gospodine, svojemu putu, da hodim u istini tvojoj. Usmjeri srce moje da se boji imena tvojega. Hvalit ću te, Gospodine, Bože moj, svim srcem svojim. Slavit ću ime tvoje dovijeka, jer tvoje ljubavi prema meni ima izobila. Istrgao si moju dušu iz dubine podzemlja. O Bože, oholice se digoše name, mnoštvo silnika život mi vreba i nemaju tebe pred očima. No ti si, Gospodine Bože, milosrdan i blag, spor na srdžbu, sama ljubav i vjernost. Pogledaj name i smiluj se meni, daj svome sluzi snage svoje i spasi sina sluškinje svoje. Daj mi milostivo znak naklonosti svoje, da vide moji mrzitelji i da se postide. Jer si mi ti, Gospodine, pomogao, ti me utješio. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Razveseli dušu sluge svoga, Gospodine, k tebi dušu uzdižem. Blago čovjeku koji hodi u pravdi i pravo govori. Čujte, vi koji ste daleko, što sam učinio, a vi koji ste blizu, poznajte mi snagu. Na Sionu strepe grešnici, trepet spopada bezbožnika. Tko će od nas opstati pred ognjem zatornim? Tko će od nas opstati pred žarom vječnim? Onaj koji hodi u pravdi i pravo govori, koji prezire dobit od prinude, koji otresa ruku da ne primi mito, koji zatiskuje uši da ne čuje o krvoproliću, koji zatvara oči da ne vidi zlo, on će prebivati u visinama, tvrđe na stijenama bit će mu utočište, imat će dosta kruha i vode će mu svakda doticati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blago čovjeku koji hodi u pravdi i pravo govori. Kličite, Gospodinu kralju, pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Pobjedu mu pribavi desnica njegova i sveta mišica njegova. Gospodin obznani spasenje svoje, pred poganima pravednost objavi. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelovu. Svi krajevi svijeta vidješe spasenje Boga našega. Sva zemljo poklikni Gospodinu,
raduj se, kliči i pjevaj. Zapjevajte Gospodinu uz citru i uz zvuke glazbala, uz trublje i zvuke rogova, kličite Gospodinu kralju. Neka huči more i što je u njemu, krug zemaljski stanovnici njegovi, rijeke nek plješću rukama, zajedno s njima nek se brda raduju, jer Gospodin dolazi, dolazi suditi zemlji. Sudit će krugu zemaljskom po pravdi i pucima po pravici. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. Spominjete se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju. Promatrajući kraj njihova života, nasjedujte njihovu vjeru. Isus Krist, jučer i danas isti je i uvijek je. Ne dajte se zanijeti različitim tuđim naucima. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Ni danju ni noću ne smiju zašutjeti da tvoje ime obznanjuju. Stražare sam postavio. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Nećete govoriti vi, nego će Duh Oca vašega govoriti preko vas. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Nećete govoriti vi, nego će Duh Oca vašega govoriti preko vas. Hvalu iskažimo Kristu, dobrom pastiru, koji je za oce svoje položio život, i usrdno ga zamolimo, upravljaj Gospodine narod svoj. Kriste, ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav, ne prestani nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika, daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti si se u svetima svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela. Ne prestani nam davati službenike života i svetosti. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio. Izgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira. Upravljaj Gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, jakosti onih koji se uzdaju u te, ti si svetog biskupa Ivana Zlatoustog u crkvi proslavio divnim govorništvom i pomogao u trpljenju. Daj da nas pouči njegovo propovjedanje i ojača primjer strpljivosti u nevoljama života. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo Gospodina. Bogu hvala.